Porodstvo je najteži posao koji nikada ne prestaje. Sam porod svaka majka doživi na sebi svojstven način. Nakon što smo postali roditelji, pred nas se postavljaju naizgled brojna i jednostavna pitanja. Naprimjer, kako hraniti dijete, koji je najbolji položaj pri hranjenju djeteta, kako voditi računa o higijeni djeteta, šta i kako pomoći djetetu koji ima povišenu temperaturu, kako pomoći djetetu koji kašlje, kako pomoći djetetu koji ima proljeb i povraćanje. Na ovako naizgled jednostavna pitanja, roditelji i staratelji često dobiju loše odgovore koji ih mogu navesti na loše procjene. Ne postoji pogrešno pitanje, ali postoji loš i pogrešan odgovor. Upravo zbog ovog smatram da je jako dobro da postoji mjesto na koji svaki roditelj, staratelj, tetka, tetak, nana, dedo mogu postaviti pitanje koje se odnosi na koji način mogu tretirati svoje dijete. Na kraju, kada dobijete stručan odgovor, vi ste ti koji će donijeti definitivan sud i konačnu odluku kako pomoći djetetu. Ta odluka je vaša i nikada nemojte sumnjati u nju. Na kraju, želim vam od svijeg srca da uživate u svojoj djeci i uživate u brizi u svom djetetu, jer je briga o vašem djetetu ono što će vas dodatno oplemeniti kao čovjek.